Dragi gledatelji, dobar dan i dobrodošli u emisiju Kod nas doma. Danas iz mog dnevnog boravka, virtualno barem, putujemo na otok Brač gdje nas čeka Darko Rundek. Potom putujemo u Istru kod jednog od najboljih, ali i najzgodnijih kuhara Davida Skoke. Potom će zgodni i svestrani Boško Picula s nama podijeliti vijesti iz svijeta filma, a Robert Sever iz svijeta mode. Zavirit ćemo u jedan prekrasan obiteljski dom u Novom selu Rok pokraj Čakovca, a vidjet ćemo i kuhinske daske za rezanje koje u ovom slučaju nisu samo korisne, već i prekrasne. Kao što ste mogli čuti, više nego dovoljno razloga da u sljedećih 45 minuta ostanete s nama. Da li te strah da ćeš doživjeti neuspjeh? Nije me strah neuspjeha. Zato što ja sam se javila, odnosno sama sam odlučila da pjevam, zato što sam vjerovala u sebe. Karizma u glasu i pojavi neusporediva s ikim dotad, vidjela se od samog početka. I taj osjećaj i dojam vežu uz nenadmašnu Josipu Lisac sve generacije tijekom njezinih skoro 60-ljeća na sceni. Svojim je glasom čarobnice koji se proteže od kontraalta do soprana začarala je svoju ljubavnu i umjetničku srodnu dušu, velikog Karla Metikoša. Karlo kada je vidio mene, vidio je sebe. Na mladost jedan svijet nade. Pa ja mislim da sam sa kompozitorskim radom ipak više napravio nego kao pjevač. Metikoš je s Ivicom Krajačem 1973. Josipi napisao prvi album, Dnevnik jedne ljubavi, kapitalno djelo domaće diskografije, i postavio temelje njezinoj daljnoj karijeri, oblikovao ju kao pjevačicu i umjetničku pojavu. Odlaskom voljenog Karla Josipa Lisac od 1992. svake godine održava koncert njemu u čast. Svih je ovih desetljeća nanizala preko 20 porina što za vokalne izvedbe, albume, što za suradnje. Uvijek ispred svog vremena, Josipa Lisac kao da je ovaj porin za životno djelo već tri puta zaslužila. Veliki pozdrav otoku Braču, trenutno baš i ne najpopularnijem otoku s obzirom na ova nedavna događanja. Darko Rundek je s nama, velika čast i zadovoljstvo. Darko, dobar dan, poštovanje, kako ste? Pozdrav Zagrebu, pozdrav cijeloj Hrvatskoj. Kako je, i šire svakako, kako je na Braču s obzirom na koronavirus, evo iz prve ruke sada? Pa mislim, tu se u ovom svemu ništa ne promijenilo, ali vjerujem da u supetu ne rečimo tamo gdje više slučajeva, da je vjerojatno veća. Je, naglo su ljudi počeli bježati s otoka, otok se zatvorio, doista se nadamo da će što prije sve proći. No, ovo vama nije jedan izolirani izlet na otoku Braču, naime vi i supruga većinu godina i provodite upravo tamo, trudite se živjeti što više u skladu s prirodom, stvarati što manje otpada. Kako vi gledate onda iz svoje perspektive i s obzirom na vaš način i inače života na cijelu ovu situaciju? Pa mislim da je ovo sad stvarno situacija koje smo jasno vidjeli da je način na koji smo živjeli do sad nije održiv, da je sistem u kojem živimo vrlo krhak i da se vrlo lako može slomiti, tako da mislim da je ovo super trenutak da u ovoj pauzi nekako promislimo kako dalje i da se ne vraćamo na tu neodrživu normalnu i da tražimo nove način kako da živimo. Mislite li da će se svijet nakon ovoga promijeniti, da će se više ljudi htjeti vratiti prirodi? Pa sigurno hoće biti, ne samo da budemo dovoljno brzi pa da na vrijeme krenemo mijenjati stvari, a ne bi kada stvarno klope ovoga gladi, epidemije, ratovi, što sve može doći ako budemo nesvjesni. Koji je bio vaš razlog odlaska na Brač i zapravo
posveti takvom načinu života. Što vas je potaknulo na to? Pa mislim, prvo sveća što Sanda ovdje imala, nešto zemlje, što ima, sad imamo zajedno nešto zemlje, dva vrta, maslinike, koji nisu nešto ogromni, nisu za komercijalnu upotrebu, ali ima dovoljno za nas i za prijatelje, tako da je to već postojala fizička mogućnost za to. A i nekako pratimo što se zbiva, vidimo da je vrijeme da se da nekako počne više poštovati hranu, to što vidimo da tu počinje i nezavisnost i udrživost. Čime se sve bavite? Što sve uzgajate onda tamo? Što od vlastite hrane imate? Oh, gore u vrtu, mislim da ima sad paradajza, paprika, patlidžana, salate, šta znači, ima kopriva koja služi za gnojenje, za insekticid, imam boba, lozu, artičoke. Bome, fine se stvari nađu na vašoj tržnici. To je prvi grah, ovako mali niko. Proklijao je. Da, da. I tog se mi sjećamo samo i škole. Moramo se svi baciti na to. Svaka vam čast, doista. Vjerujem da uživate i da odmarate dušu, zapravo bavići se fizkulturom u polju. No da vas više ne gnjavim s pitanjima takve vrste, vjerujem da uživate i doista ste dobar primjer svima, ne samo u ovoj situaciji, već i inače. Da se vratimo vi na vaše glazbeno stvaralaštvo. Neki dan je izašla nova pjesma. Svi već pričaju da je izvrsna, doista svaka čast. Napravili ste sa ekipom muzičara koji ste skupili povodom obljetničke turneje Apokalipso Now prije 3 godine. O čemu pjesma govori, evo da zainteresiramo sve one koji još nisu čuli? A pjesma je priča enigmatična zapravo. Mislim, ona je na prvi pogled govori o tome da čovjek, kad je svjestan je tog da se stalno mijenja, nikad nije isti, tako da u njegu postoje desetine od desetotine raznih ljudi koji se smijenuju, postoje nesvjesno. Tako da to je jedan pogled u sebi, pogled opet u samu atmosferu toga da si prisutan. Da si prisutan u sebi, u ono što se oko tebe zbio. Najava je to za novi studijski album, kada ga možemo očekivati, kakvi su planovi po tome pitanju? Pa mislim da bi trebao izaći uskoro, mislim možda za mjesec i pol. Nismo se dogovorili ko će vredno to izdavati, ali meni je malo žao nekako sad je običaj da se izdaju singlovi, pa jedan, pa drugi, pa sjećam na kraju, zapravo cijel album čuješ kao singlove, album ne bi bio album da nije nema više da diže zajedno. Tako mi se čini da bi bilo tako dobro da izađe što prije, pa da s njega stignemo singlove, ljudi prvo vide cijenu s koje ti singlovi dolaze. Jako se veselimo. Darko, hvala vam najljepše što ste izdvojili vrijeme za nas. Uživajte dalje i čuvajte se na divnom otoku. Hvala vam, uživajte. Veliki pozdrav vama i supruzi, pa pa. Prije točno godinu dana naš kuhar Šime posjetio je otok Brač, ne bi li naučio sve o Vitalcu. Dame i gospodo, pripremite se, vrijeme je za koga što? Janjetinu. Današnja potraga odvela nas je na Brač. Sa svojih 395 km kvadratnih smjestio se na 3. mjesto po veličini u Jadranu. Dug 40 km, širok prosječno 12 km, od kopna je odvojen Bračkim kanalom. A činjenica da pripada najsunčanijem jadranskom području s oko 2700 sunčanih sati čini ga idealnim mjestom za život. Stočarstvo je u prošlosti otoka Brača imalo dosta bitnu ulogu, stoga ne čudi činjenica da su brojna naselja unutrašnjosti otoka nastala na mjestima nekadašnjih pastirskih stanova. Stoka je tijekom cijele godine živjela na otvorenom, hraneći se aromatičnim biljem pokrivenih morskom posolicom. Možda je upravo ta kombinacija tajna dobre bračke janjetine. Bit pastir na otoku, velika razlika danas i prije 50 godina? Pa velike su razlike. Nazad 50 godina na ovim prostorima nije postalo ovce. Kad bi ti neka čovjek na ovom prostoru vidio ovcu, bio bi ti je čak i ubio. Pastiri su samo bili prema gore gdje nisu bili plodna zemljišta, gdje nije bilo jer su se bunili da se jede, mi zovemo krila, to su krila od maslina. Tako je, gdje je najljepše za bra. Međutim, došla je do toga da se ide u to ovca maslina. Znači ovcu ispod masline, nema kopanja, nema oranja i to se jako dobro pokazalo, tako da se onda
proširilo na čitavom otoku. Najbolja janjeta je kad je trava zrela. Jer šta se desi, kad su bujne trave i kad baca ovo cvijeće, svi ti mirisi se nalaze i u mesu. Znači aromatično bilje. Tako je. A kad trava sazrije, onda nema ništa ležiti mirisa, nego je prava onda janjetina. Znači, treba se ravnati po tome kad je trava... Tako, kad je trava zrela. Inače, opet janci su većinom uvijek dobre, prilične, ali ono ima dobro, bolje i najbolje. Ali najbolje je kad je pečen. Najbolje kad je na tanjuru. Tako je. Vitalac je bio, kako bi se reklo, jedna opcija da se ništa ne baca, jer to znači na Braču, otoku bez vode, najvažnija stvar je bila šta više skoristiti nešto do zadnjeg trunka. Kako se točno radi vitalac? Znači, uzme se janjeća jetra, plućica, srce i ti organi, oni se sječu na komadiće koji se stavljaju na ražanj, poredani, i zatim se taj ražanj stavlja na vatru. Hvala Bogu, prije toga se posoli. Stavlja se na vatru i nakon jednu 15-20 minuta skida se s vatre, umata se u janjeću maramicu i zatim se sa crijevima, uz pomoć čačkalica, se namota tako da ta crijeva drže tu maramicu, a iznutra čuvaju te organe. Koliko se peče vitalac? Vitalac se peče otprilike uru, uru i kvart. Je to predjelo, glavno jelo? To je isključivo predjelo i mora se služiti toplo, odmah. Znači, odmah, da. Vitalac ima neki oblik zaštite već? Da, on je zaštićen kao kulturno nematerijalno dobro. Dobar te. Hvala. Realno, nekima se ovo neće svidjeti, ali mislim da svako treba ovo probati. Meni je ovo odlično. Po meni ovo ne moraš biti niti gurman, ali... Uzrat. Živim. Da jedna obična daska za kuhanje može zapravo biti neobično unikatna i zanimljiva, potvrdit će nam Vinkovčanka Elena, koja takve daske izrađuje sa svojim suprugom. Izrađujem drvene predmete, daske za rezanje i posluživanje hrane, lampe, stoliće i male tabure od gredica i panjeva. S obzirom da se moj tata već više od 25 godina bavi sa preradom drva, ja sam nekako odrasla s njim u tom poslu i uvijek nakon nekakve proizvodnje njima je ostajala količina zanimljivih drvenih ostataka, daščica, koje je bilo šteta da se bace u otpad. Pa sam ja u tome nekako vidjela mogućnost da se napravi nekakav predmet i tu je došla ideja da se rade drvene daske za posluživati hranu. Proces izrade takve jedne drvene daske, on se sastoji od nekoliko faza. Meni u tom poslu pomaže suprug, jer ne mogu te neke teže dijelove odraditi ja sama. Odredimo drvo od kojeg ćemo izraditi dasku. Tu najčešće koristimo naše domaće vrste drveta, to su orah, hrast, i u zadnje vrijeme jako puno koristimo reciklirano drvo. To su, na primjer, od starih greda, izvuku se komadi drveta. Nju moramo oblanjati na nekakvu željenu debljinu i zatim toga se crta oblik daske koji se ručno reže, i to se reže ubodnim pilama. Nekako najbolje drvo za daščice bio orah, što zbog svog estetskog izgleda, jer je on šaren, bude od tamnije do svjetlije nijanse, i sam po sebi ima nekakva antibakterijska svojstva, znači da je on potpuno siguran za korištenje. Nakon toga slijedi brušenje, obrađuju se rubovi sa različitim glodalicama i fino završno ručno brušenje sa vibracionim brusilicama.
U dijelu brušenja daske često sudjelujem i ja, ali meni je nekako više draži završni dio obrade te daske gdje se ona brusi sa finim papirima, također ručno, i nakon toga slijedi uljenje daske sa prirodnim uljima. Koristimo prirodna ulja koja impregniraju dasku. Daska upije ulje i zaštiti se od vanjskih utjecaja i tek nakon toga daska je spremna za upotrebu u kućanstvu. Što se tiče hrasta, hrast u sebi sadrži dosta tanina, pa njega nekako izbjegavamo koristiti u izradi, zato što taj tanin može napraviti problem. Jedan mali dio dasaka smo počeli izrađivati od crnog hrasta ili abonosa. To je drvo koje se izvlači iz rijeka, iz mulja i staro je preko nekoliko tisuća godina i ima vrlo specifičnu crnu boju. Puno ljudi nas pita je li to drvo bojano ili paljeno, ali to je njegova posebna prirodna boja i zato je to drvo nekako posebno samo po sebi. Kad ta daska ispadne završno onako kako sam ja to htjela, uvijek budem sretna jer kad se ta daska nekom pokloni, gledam tu reakciju kako izazove kod te osobe, a u drugu ruku mi je jako drago jer nastavljam tu nekakvu obiteljsku tradiciju. Zahvaljujući modernoj tehnologiji već tjednima u ovoj emisiji putujemo ne samo Hrvatskom već i svijetom. Sada ćemo otići do najvećeg hrvatskog poluotoka Istre gdje nas u Banjolima čeka David Skoko. Kako si, Davide, poštovanje? Čula sam da ti je restoran napokon otvoren. Bok Iva, dobrodošla u našu Batelinu. Evo, mi smo nakon 2 mjeseca u ponedjeljak otvorili naša vrata, polako raduckamo, spremamo se za tu neku sezonu, puno je tu nepoznanica, ali dobro je, nakon 2 mjeseca prisilnog odmora, tu smo, radimo, otvorili smo pa ćemo vidjeti šta će biti. Ribe ima, vi ste spremni za goste, mislim to ste već pokazali, dakle prošloga tjedna, kako ste se prilagodili na novu situaciju? Ribe imaš koliko hoćeš, na more se ide, lovi se lijepo, evo, mi smo napravili sve preduvjete potrebne za otvaranje. Stolove smo udaljili dovoljno da možeš razručiti između njih. Sve što je bilo potrebno, što je bilo naloženo da se mora imati za poslovanje restorana, mi smo to ispunili. I na nama je sada da čekamo goste i da kuhamo najbolje što možemo. Rekao si mi da ti je gužva. Stoga hvala ti još jednom što si našao vremena za nas. Prvi tjedan je prošao. Jeste li već imali, dakle, gostiju? Istina, prvi tjedan je iza nas. Gostiju nije bilo puno, sve to kreće sramežljivo. Ali ruku na srce nismo niti imali neka velika očekivanja od tog početka. Nadajmo se sad kako se to malo zalaufa, da će i gosti imati malo više želje i hrabrosti izaći u restorane. Ko što sam rekao, svi preduvjeti za sigurno poslovanje su poduzeti, tako da evo, tu smo, kuhamo, čekamo na njih. Vrijeme izolacije si iskoristio kao i svi za druženja s obitelji, ali si i često dijelio recepte na društvenim mrežama. Ova izolacija stvarno je dugo trajala. Najviše sam bio doma, posvetio sam se obitelji nakon dugog vremena što sam uglavnom izostajao doma radeći, putujući, sudjelujući na brdo lijepih projekata. Sad sam proveo, evo, 2 mjeseca doma, nauživo sam se sa klincima, stvorili smo jedan još čvrši odnos. Bilo mi je zabavno i kuhati za moje pratitelje na društvenim mrežama, bilo je zabavno predstaviti ono što ja kuham doma, kako se u stvari zabavljam kroz te video recepte i sa svojim klincima i pokušavam što bolje jesti i njih educirati da i oni nauče lijepo kuhati i zdravo jesti. Skoko naš dragi, hvala ti lijepa na vremenu, na svemu. Znam da su ti gužde zbog svih silnih tvojih obaveza. Stoga veliki pozdrav Banjolima, cijeloj tvojoj obitelji. Čuvajte se i nadam se da se skoro vidimo. Ljeto će biti dugo i toplo i zahvaljujući tebi fino. Pa pa! Hvala na pozivu, želim ti puno sreće i da mi ostaneš zdrava, lijepa i pametna. Pozdrav iz Bateline i vidimo se uskoro.
Ekipa modnog ormara posjetila je našeg poznatog modnog dizajnera Roberta Severa i istražila kako se on nosi s ovim izazovnim vremenima te koje je on sve nove kreacije osmislio. Mi radimo već godinama tu našu drugu liniju, mi zovemo Sever i to je u stvari u odnosu na prvu liniju nekako više street style varijanta gdje pokušavamo baš kroz te neke male edicije napraviti neke odjevne komade koji su inspirirani sa streetwearom. Tako da smo ove sezone izbacili ponovo traper jakne koje imamo već 6 sezona, ona je bila sad 6. kolekcija. I ovaj put smo se odlučili u tim traper jaknama uvesti taj novitet, ukrasili smo ih sa goblenima koji su naravno ručno rađeni. I u stvari je fascinantno kako su naše klijentice jako brzo reagirale. Mi smo naprosto prodali tu kolekciju unutar jednog dana, što je u ovo vrijeme fascinantno, ali nismo naravno stali na tome, nego zbog velikog interesa smo odlučili još proširiti tu cijelu ponudu, tako da izbacujemo sljedeći tjedan još nove stvari koje smo pripremili. Mi uvijek radimo nekako separativno to proljeće i radimo separativno ljeto. Ono što smo pripremili u kolekciji koja je bila gotova u veljači, to je nešto što je vrlo prepoznatljivo sa svim našim potpisima, vrlo svakodnevna, funkcionalna, romantična odjeća sa možda nekim novim elementima kao što su ručno slikavanje sa izbjeljivačima i slično, ali jedna vrlo, vrlo prepoznatljiva Sever kolekcija i trebala imati prezentaciju na Fashion Hairu koja se nažalost nije desio zbog pandemije. Tako da smo morali zbog cijele situacije malo stati sa samom proizvodnjom, što je meni naravno teško palo, ja volim stvarati i obožavam svoj posao. I onda smo odlučili naprosto iskoristiti fotografije koje smo radili na fittingu i lansirati te fotografije da bi naše klijentice i pratitelji mogli vidjeti što smo pripremili. I oni su zapravo na temelju toga jako puno naručivali online, što je odličan pokazatelj da ljudi i ovakva doba žele imati neke artikle koje mogu nositi ne samo jedne sezone, nego da mogu kombinirati i kasnije, možda u jesen ili sljedeće godine. A ono što pripremamo sada za baš ljetnu kolekciju, koja u stvari je naša najprodavanija sezonska kolekcija, to je nešto malo više u bojama. Možda bi se usudio reći da imamo možda onako malo natruhe neke afričke inspiracije, ali samo kroz kolor nismo toliko išli u nekakve animal printove. Ali naravno jako nosivo, jako ležerno, jako opuštena silueta. Znamo da žene po ljetu se jako vole puno presvlačiti i vole da im je ugodno. Tako da sa svim tim saznanjima koje imamo od naših klijentica i od potreba koje znamo da moramo zadovoljiti smo napravili i kolekciju koju izbacujemo sad u 6. mjesecu. Nadam se da će ljudi se više okrenuti hrvatskom dizajnu jer vjerujem da hrvatski manji proizvođači mogu potrošačima ponuditi proizvod koji je kompletniji, koji možda je cjenovno malo skuplji od onoga što se nudi u nekim high street brendovima, ali dizajnerski proizvod naprosto mora imati svoju cijenu. Isto tako se nadam da će dizajneri koji su do sada bili skloni tome da rade samo odjeću koja je za revije, koja je ono užasno glamurozna sa šljokicama i perjem, da će porazmisliti malo o tome da li danas mogu prodati haljinu za 4 ili 5 tisuća kuna i da će naprosto svoju estetiku znati primijeniti za odjeću koja je za svaki dan i da ćemo zapravo tako stvoriti neku novu modnu priču jer hrvatski dizajn to definitivno treba i zaslužuje. Tako da se nadam da je svima ovo bilo onako malo da se svi otrijeznimo i da vrlo realno sagledamo što treba potrošaču kao takvom. Zovu je dobri duh poduzetništva. Ne bez razloga jer Kristina Ercegović uvijek širi optimizam i poduzetnički duh. I u ovo krizno vrijeme kada se mnogi poduzetnici muče s preživljavanjem, Kristina pokazuje kako se posao može mijenjati, ali i širiti. Dobro večer i dobrodošli na 50. biznis kafe u Zagrebu, skoro 100 u Hrvatskoj i preko 200 u Ukrajini. Još nedavno Kristina je radila ovako. Biznis kafe njezin je projekt na kojem bi se okupilo oko 150 malih poduzetnika. Otvoreno bi govorili o svojim uspjesima i padovima, te se tako međusobno hrabrili i povezivali. Korona je sve zaustavila. Većih okupljanja nema i pitanje je kada će ih biti. Poduzetna kakva je, Kristina je svoj koncept odmah prebacila na internet. Relativno brzo sam se trgnula i to na vrlo jednostavan način. Jednostavno sam samo sebi rekla, ok, šta volim ja raditi, šta najviše volim raditi, volim pisati i volim zapravo voditi te naše evente. I onda sam prvo jedno par dana samo pisala i pisala i onda sam rekla, ok, idemo probati svladati taj moj tada otpor prema tehnologiji i idemo vidjeti, idemo napraviti online verziju tog našeg eventa. Tema ovog biznis kafeja je biti drugačijim ili biti najbolji, što je važnije? Nakon početnih tehnoloških muka krenulo je druženje na Facebooku.
Međusobna potpora sada je važnija nego ikad. Dobra stvar u svemu je što stalno neka kriza na našim prostorima, stalno neka ili ovakva ili onakva kriza, i mi smo, ja mislim, možda malo i otporniji od ostalih, i snalažljiviji, i brži, i fleksibilniji, i u tome zapravo je tajna uspjeha. Znači, uspjeh općenito i privatno i poslovno će postići one koje se vrlo brzo snađe, koji izvuče maksimum iz datih okolnosti i ko se brzo digne nakon pada. Nikad nisu savršene okolnosti, nikad nemamo dovoljno bilo kojih resursa, vremena, novaca, ljudi, što god nam treba. Jedino što zapravo možemo je ok, vidjeti di smo sada i što možemo sad učiniti s onim što imamo. I privatni je život prepun izazova. Ured je prebacila doma. U susjednoj sobi njezin sin Luka i online nastava. Poput većine obitelji, i njih dvoje moraju uskladiti novi kućni režim. Luka i ja funkcioniramo tako da zajedno doručkujemo, ručamo, večeramo, pričamo malo, a u međuvremenu svako svoje, znači svako je u svojoj sobi. I pošto je on samostalan, peti razred, to funkcionira, ali vjerujem da je mnogim roditeljima gotovo nemoguće raditi u uvjetima od kuće. Ja inače ne mrzim kuhati. Znači, pa neću reći da sam zavolila kuhar, nego da mogu izdržati toliko dana, toliko obroka. Jednostavno da se mogu pomiriti sa datim okolnostima, i razmišljala sam malo da li mi je ovo zapravo najgori period u životu, i shvatila sam da srećom i nije, jer sam puno puta puno loših stvari, da kažem na žalost ili na sreću, već proživjela, pa mi je nekako ovo došlo samo kao još jedna kriza i još jedna prilika za rast. Ne zovu je bez razloga dobri duh poduzetništva, jer uvijek širi optimizam. Ali? Jesam optimist, ali mislim da nas jako puno toga čeka još, i da nismo ni svjesni koje posljedice će iz ovog svega izaći. Prošla su vremena nekog planiranja daleke budućnosti. Koliko čujem od svih s kim razgovaram, svi nekako razmišljaju dan po dan i korak po korak. Ova kriza je zapravo samo pokazala da ta neka pravila vrijede bez obzira na vanjske okolnosti. Da se okrenemo unutra, da se okrenemo sebi, da tražimo pravu sigurnost unutra, u našim vrijednostima, u našim talentima, u našim znanjima, vještinama, i da vidimo što možemo sad s tim, što se znamo raditi, što volimo raditi, i da vidimo možemo li nekako sa time, pa u ovom trenutku preživjeti, pa onda kasnije možemo pričati o nekom rastu i razvoju poslovanja. Evo, to je to onda, kad završiš newsletterem i pošalji, jesmo gotovi za danas, imamo još kaj za danas. Vodimo vas sada u jedan prekrasan obiteljski dom Ingrid Jančec u Novom selu Rok pokraj Čakovca. Živim u jednom malom mjestu Novo selo Rok kraj Čakovca. Ovo je obiteljska kuća u kojoj sam ja odrasla, i suprug i ja u 15 godina braka. Renovirali smo je već više puta. Hodnik je prilično velik i iz njega se ulazi u sve prostorije u kući. Njegova kvadratura mi ne smeta, jer smatram da se hodnici daju jako lijepo iskoristiti i kreativno. Zadnji mini makeover napravili smo upravo u ovom hodniku. Pofarbali smo ga u duboku zelenu boju, stavili smo mu zidne i stropne štukature, dodali biblioteku i ovu komodu koja je bila bijela. Na nju smo zalijepili ovu samolijepljivu foliju u boji drveta da hodniku damo dinamičnost. Ovo je soba naše 15-godišnje kćeri, sastoji se od dvije prostorije koje smo spojili u jednu veliku da bi mogli kasnije namještajem podijeliti na spavači i dnevni dio. Krevet i tapetu je birala sama, htjela je romantičnu sobu, mislim da je to i dobila, da nije pogriješila u odabiru. Naš najmlađi član u obitelji logički dobio je i najmanju sobu. U ovoj prostoriji ima puno stvari koje smo suprug i ja sami napravili, kao na primjer vješalica, ormarić kućica, zidne police, i definitivno najdraža stvar u cijeloj ovoj sobici mi je avion koji je suprug napravio još kad sam bila trudna. Spavača soba je naša oaza u kojoj prevladava svjetla paleta boje. U ovoj prostoriji odlučili smo se, umjesto da naglasimo zid, naglasiti strop. Naglasili smo ga bojom i štukaturama.
Zadnjom renovacijom napravili smo i walk-in ormar. Bilo mi je bitno da je pregledan, uredan i jednostavan. Ovo je suprugova i moja kupovnica koju smo dali svoj pečat, tako da smo maknuli plastičnu oblogu za kadu, stavili smo ovu drvenu, napravili smo dasku za kadu. Ovo je prvotno bio ormarić na kojem smo imali televizor u dnevnoj sobi i sad nam je drago da ga koristimo i dalje ovako kao kuponski ormarić. U dnevnom boravku imamo puno stvari koje smo također sami izradili, na primjer zidne lampe, zidna polica i također ovaj stolić koji je suprug napravio od oraha njegovih roditelja. U blagovnici se najbolje vidi mješavina stilova i upravo u takvom prostoru suprug i ja najbolje možemo izraziti svoju kreativnost. Tako da ne čudi ni što smo napravili ovaj okrugli stol i vitrinu na kojoj su vrata stara 300 godina i starog dvorca. Osoba sam koja inače voli šešire nositi u privatnom životu i zaista su mi lijepi, tako da ne čudi što sam izabrala upravo ovakvu viselicu za svoj blagovanski prostor. U kuhinji smo se odlučili na sive fronte od Mediapana i ručkice smo iz crnih promijenili u ove zlatne, jer volim tako neke sitnice mijenjati po kuhinji i tako je uvijek nanovo osvježiti. Iz dnevnog boravka imamo izlaz na terasu na kojoj smo izrazito ponosni i terasa i ljuljačka je naših ruku djelo. Svaki lijep sunčan dan volimo provoditi vani i praktički nam je to drugi dnevni boravak. Naravno da suprug i ja volimo uređivati prostor i jedan drugog potičemo na kreativnost, no ipak smatram da je dom mjesto gdje se trebamo osjećati najbolje. Poštovani gledatelji i gledateljice, hvala vam što ste i danas bili uz našu emisiju. Budite s nama i sutra kada vam opet donosimo zanimljive teme i fantastične sugovornike. Podsjećamo, sve naše emisije možete pogledati na YouTube kanalu Hrvatske radiotelevizije. Opraštamo se od vas uz Darka Rundeka i ekipu. Ugodan ostatak večeri vam želimo. Lijepi pozdrav. Dan na površini, ne, negdje dugo.
duboko u snu, nego sad i tu. Sad